Zekanoviću, danas je u Hrvatskoj Dobrovskis, izvršni potpredsjednik Europske komisije. Hrvatska je na neki način dobila zelenu svjetlo i podršku za ulazak u eurozonu. Znamo, vi ste svojevremeno tražili i referendum o euru, protivite li se i dalje, smatrate li da se možda nešto promijenilo i je li Hrvatska spremna? Ja i dalje smatram da je Hrvatskoj trenutno bolje zadržati kunu. I dalje smatram da oko ključnih odluka bi trebalo pitati hrvatski narod, odnosno da bi se trebalo dogoditi referendum. I to je moj stav koji se promijeniti neće. Ja bih volio da sam ja u krivu, ja bih volio da kroz koji mjesec ili zapravo godinu, jer ćemo s 1.1.2023. godine uvesti euro, ja bih volio da prosperiramo, da cijene, da nemamo inflaciju, da hrvatski građani žive bolje. Nažalost, imam neke druge pokazatelje, ja ću reći čak i slutnje, mislim da to neće biti dobro. Međutim, moram ovdje reći još jedan drugi aspekt cijele priče. Kad smo ulazili u Europsku uniju, ja sam bio veliki euroskeptik i na referendumu za ulazak u Europsku uniju bio sam jedan od one trećine koji glasao protiv ulaska u Europsku uniju. Jer sam smatrao da u tom trenutku Hrvatskoj to ne treba. Kad smo ušli, ja sam bio i u mom gradu i u mojoj županiji jedan od najaktivnijih na europskim projektima. Drugim riječima, kada upadnete u neku priču, kada se politika prisili i protiv vaše volje, jednostavno morate zaplivati. Evo, s obzirom da su stvari dogovorene, riješene, moramo se uhvatiti opet za isti štap i pokušati kroz eurozonu izboriti se za što bolji materijalni status naše države. Kako ste imate sputnje, čega se najviše bojite u uvođenju eura? Prvi problem koji će se dogoditi, a uvijek se događa, a s obzirom na inflaciju uzrokovanu krizom koja je uzrokovana agresijom Rusije na Ukrajinu, to je porast cijena u maloprodaji. Znači, porast cijena u maloprodaji je onaj ključan problem. A ovdje nam rastu bez obzira? Pa imamo 10%. Vjerojatno će se to moći ili pokušati opravdati uvijek trenutnom inflacijom koja raste, ali ja smatram da će taj porast biti dosta veći. I to se svi događalo, ali kad imate jednu stabilnost cijena koja je očita, vjerojatno će taj porast biti znatno veći. Teško će biti ocijeniti što je porast cijena zahvaljujući uvođenju eura, što je porast cijena zahvaljujući krizi koja je prisutna. Volio bih da sam u krivu, evo već ne našavam. Mogu će reći da su naše cijene i onako već na razini evropskih, pa i čak zapadnoevropskih, tako da ne bi uvođenje eura ne može biti razlog za potrebno to povišće. Pa, ovo što je moj stav, kojeg sam ja zastupao, iako kažem, ono, tempi passati, prošlo je vrijeme, jednostavno, sad možemo samo komentirati ko je bio u pravu. Ja ću reći, ja bih volio da sam u krivu. Naše cijene jesu na razini evropskih cijena, i cijene kvadrata stana i cijene u maloprodaji. Mnogo toga smo dostigli što se tiče Europe. Nažalost, prosječna plaća još uvijek je daleko niža od one europske i to je onaj problem koji ja ne znam kako ćemo riješiti, ali evo, nadam se da će se tu naći nekakav model. Hvala. Jesmo li spremni za Schengen i bojite li se da bi nas Slovenija možda mogla blokirati zbog arbitraže? Što se tiče Slovenije, kod njih nikad ne znate. Iako ja uvijek naglašavam i kao profesor geografije da je to država s kojom mi imamo nismo nikada povijesno imali probleme, nikada. Naša granica od Sutle, Dragonje, znači Žumerašnje gore je bila identična. Međutim, evo zadnjih nekoliko desetljeća Slovenci su napravili probleme ili problemčiće. Nadam se da ovaj put neće, nadam se da će europska diplomacija, odnosno naša vlada kroz Europu uspjeti izlobirati da nam Slovenci ne koče, iako evo, iskustvo me uči da nikad ne znaš. Moram naglasiti ovo, da se ne stvara jedan nepotreban animozitet prema Slovencima. Svaki drugi Slovenac ljetuje u Hrvatskoj, znači dolazi kao gost u Hrvatskoj. Od njih 2 milijuna. Kad bi nam dolazilo svaki drugi Talijan, imali bi 30 milijuna Talijana, a imamo ih tek onoliko koliko imamo Slovenaca. Dakle, nema potreba za dizanje tenzija, a nadam se da će diplomacija odraditi što treba. Jesmo li spremni? Također ću reći, nadam se, iako naša granica je jako kompleksna, jako duga i tu će biti jako puno posla. Jučer ste bili dosta ljuti i glasni na saslušanju Zlatka. Po nekima djelovalo je kao da se tamo obrani Andreja. Ja sam uvijek pokušao biti u obrani istine, u obrani razuma. I onda kad će mi neko zamjeriti zašto u nekom trenutku brani nekoga koji mi trebao biti politički protivnik. U ovom slučaju ja ću reći glasno i jasno. Smatram da Andrej Plenković nije vršio politički pritisak, nije jednostavno upozorio na jedan problem koji se događa. A to je da je predsjednik države Zoran Milanović glasno i jasno mene osobno, na primjer, ali i neke ministre, prozvao za korupciju, totalno neosnovano, totalno ludo.
Tako da jedini koji je vršio pritisak, a to je jučer u emisiji na Hrvatskoj televiziji, priznao kolega Grmoja da je Zoran Milanović vršio politički pritisak. Ako se držim istine, a s druge strane sam sam osamljen, doduša je bio i kolega Habijan koji je držao moju stranu. Pa se koji od HDZ-a? Pa takav je moj habitus politički. Dakle, primijetili ste ovih zadnjih 6 godina što sam u Hrvatskom saboru, da svoje stavove zastupam na sve moguće načine. Kako vam djeluje izjava zastupnika Trebao Šifek da trenutno radi izvede oko toga je li armija BiH ulazila u područje Republike Hrvatske? Prva informacija mi je bila upravo to što sam čuo jučer ovdje u Hrvatskom saboru. Interesantno, ali evo, neka institucije rade svoj posao. U svakom slučaju, jedan novi moment o kojem radi se o nečemu što je bilo prije skoro 30 godina, stvarno nisam imao pojma i jedan novi moment koji se treba istražiti. Ali, ipak ovdje moram naglasiti, ovo što se događa danas od strane Srbije, što se pokušava Srbija pretvoriti u nekakav mali regionalni Hag, odnosno Beograd u Hag, to je nešto gdje Hrvatska država mora stvarno beskompromisno reći dosta, po svaku cijenu. Mislim da su izjave vlade bile dosta rezolutne, ali ja bih evo digao još na jednu višu instancu da shvate da nema zafrkancije s njim. Hvala.